Pozivam Fabijana. Fabian, opet imaš najevu. A ti danas više pričaš nego ja. Svako i na nani spomeni budiga. Nina nikad ribala budiga. Kad bi došao jako svoje dane, maškarala Bez I za kraj počuhajte pismicu, I za kraj počuhajte našu prvu i najdražu karnevalsku pismicu u na ulicu. Zaplešćimo još jedan pot Filipu Vidoviću. Samo da znate za ovu pismicu i nama starijima malo u nekim e, neozbiljnim godinama je ta pismica je isto najdraža. Očekujemo cele pijace da mo piva. Od cele pijace očekujemo da piva. Violice gore, male, velike, srednje, gdje ste male velike srednje violice? Hoćemo stati svi na binu. Jeste svi čuli? Ajmo imam si još ulicu moju malu svi se veseliju u karnavalu. A dalje tekst, a dalje tekst ide sam. Vatere ti nisi violica. Ti imamo stavi u kontrolu. Ide još nete gore. Ajmo, ajmo, ajmo. Imamo tu i ospjernih violica, bravo. Dajte se malo stisnite da. da ovo sa još, pokrevacom dođe iza. Bravo, cure. E, tako, tako, jedan aplauz za ove naše cubiolice u noši. Bravo. Bravo, bravo cure. Evo, još jedna cura. <laughs> Neki koji slaga bilo je trenutno na aparatima i to je u redu. Bila će biti u redu i izdržat će onda to sve. Ne bojte puno skakat, samo pjevajte. <laughs> 「シューセレシアリウカルダーロ」「シューセレイリランナー」「オリジナルパーシェルキャラ」「オコレイアウカルダーロ」「シューリ